U vijestima iz Svete zemlje. Prikupljanje milodara, odnosno kolekta za Svetu zemlju na Veliki petak, nastala je želje Papa da održe čvrstu vezu između svih kršćana svijeta i svetih mjesta u Svetoj zemlji. Kolekta je glavni izvor za podršku životu koji se odvija oko svetih mjesta. Škole Svete zemlje, obrazovne inovacije i financijski izazovi. Zbog rata u Gazi, hodočasnici već dulje vrijeme ne posjećuju Svetu zemlju, što smanjuje sredstva dodijeljena društvenim poslovima koji ga podupiru, uključujući škole. Prekrasna bazilika Agonije ili crkva svih naroda potiče nas da ponovno proživimo Isusovo iskustvo u toj teškoj noći odabira. Izbor je to poslušnosti, izbor odreknuća od svoje volje, predanje i prepuštanje u ruke nebeskog Oca. Budimo i mi ovim putem dio svakodnevne procesije do Svetog groba i pristupimo poput hodočasnika, pokušavajući doživjeti otajstvo muke Krista Uskrsloga koji živi među nama. Crkva je tijelo s jednom glavom, a to je Krist. Kad je kršćanska zajednica u potrebi, svi članovi crkvenog tijela priskaču joj u pomoć. Prikupljanje milodara za kršćane u Svetoj zemlji, kojom se stoljećima kršćani diljem svijeta trude za prisutnost svoje braće i sestara u Isusovoj domovini, od velikog je značaja u katoličkoj crkvi. Utemeljuje i objašnjava samu smisao milosrđa. Ono je Božja ljubav, očitovana u Kristu raspetom, mrtvom i uskrslom. Otkako je sveti Franjo Asiški stigao kao hodočasnik u Svetu zemlju i uspio uz Božju pomoć da njegova braća ostanu ovdje bez obzira na političku moć ili tadašnju vlast, sveopća je crkva u njima pronašla prve ljude odgovorne za sveta mjesta, koja su svjedoci Božjeg prolaska kroz ljudsku povijest. Kolekta Svete zemlje povezana je sa životom kustodije, jer Franjevci su ti koji su kroz stoljeća čuvali svetišta, gradili obrazovne objekte, vodili ekumenski i međureligijski dijalog te pratili i podržavali živote kršćana na Bliskom istoku. Uvijek ističem kako studentima, tako i drugima da ono što nisu uspjeli križari u Svetoj zemlji, uspjela su braća Franjevci. Zapravo, u knjizi koju sam napisao o povijesti kustodije, postoji poglavlje posvećeno tome možemo li braću Franjevce nazvati nastavljačima križara. Da, možemo koristiti ovaj jezik, ali na miran način, ne mačem, već uz molitvu i Božju prisutnost. Glavna svrha križarskih ratova bila je oslobađanje svetih mjesta kršćanstva. I to su fratri uspjeli na miran način. Dakle, ova prisutnost koja postoji u Svetoj zemlji na svakom svetom mjestu potvrđuje upravo tu povlasticu svetog Franje Asiškog koji je ovo poslanje želio dati katoličkom svijetu nazivajući ga biserom misija. Odnosno, kao najvažnije poslanje za braću Franjevce koje imamo u našem redu. Ova je zbirka uvijeka danas još i više bila od vitalnog značaja. Fra Narciso Klimas, povjesničar i arhivist kustodije Svete zemlje, govori o evoluciji ove institucije koja uključuje cijelu crkvu. Osobito ove godine ona postaje odlučujuća za očuvanje i zaštitu kustodijskih dijela u Svetoj zemlji. Primo documento che abbiamo veramente che parla di una colletta fatta per la Terra Santa è del 1455. Najraniji dokument koji imamo, a koji govori o prikupljanju milodara za Svetu zemlju, je iz 1455. godine. Ovdje imamo bulu Kalista III. Njome se daje dopuštenje braći kustodije da putuju u različite zemlje i prikupljaju novac za sveta mjesta. Mogao bih reći da je ovo prva ikada koja posebno govori o prikupljanju novaca za svetu zemlju. Zatim, kroz stoljeća imamo različite bule papa, pape poput Urbana VIII, zatim Pija VI, koje potvrđuju sva ta prava dodavanjem ili navođenjem kad se točno održava kolekta. Tako je navedeno da se to može učiniti dva ili čak tri puta godišnje, nedjeljom ili u drugim danima. Domenika o altri giorni. Quindi fin dall'inizio non viene specificato esattamente che deve essere il venerdì santo. Per la prima volta sulla colletta che dovrebbe essere fatta venerdì santo troviamo solo nel 19. Dakle, od samog početka nije točno navedeno da to treba biti na Veliki petak. Činjenicu da se prikupljanje treba obaviti na Veliki petak nalazimo tek u 19. stoljeću.
Kada je također navedeno da se prikupljeni milodari u različitim crkvama trebaju dati povjerenicima svete zemlje. Za kustodiju, krajnji konkretni pokazatelji su oni iz bule Pavla VI, nobis in animo. In che modo la colletta dovrebbe essere fatta, per quale scopo e in che modo poi distribuita in Terra Santa, perché dobbiamo sapere che della colletta del Venerdì Santo 65% viene destinata. Trebamo znati da od kolekte Velikog petka 65% ide za kustodiju, 35% za ostalu pripomoć Svetoj zemlji i drugim institucijama. Oduvijek se pažljivo izdvaja za ono najpotrebnije, za kršćane u Svetoj zemlji, njihovo školovanje, potrebe župa, vjernika u potrebi. Tek manji dio ide za svetišta. Quindi qui cambia un po' la prospettiva, perché prima, quando comincia la storia delle collette fatte per la Terra Santa, erano destinate soprattutto per i luoghi santi, per la cura. U buli Pavla VI precizirano je da se prikupljanje kolekte može organizirati i neki drugi dan, ovisno o običajima mjesta. Dakako, ako bi neki dan bio povoljniji za organiziranje prikupljanja milodara. Međutim, u čitavom svijetu poznata je upravo kolekta Velikog petka. Kolektu Velikog petka je teološki i povijesno lakše povezati sa Svetom zemljom i Kristovom mukom. Pomozimo Svetoj zemlji, jer ona zaista uvijek, a naročito sada, treba pomoć cijelog svijeta. È più facile collegarla con la Terra Santa, con la passione di Cristo. Quindi aiutiamo la Terra Santa, quella che soffre, perché ne ha bisogno dell'aiuto di tutto il mondo. Škole u Svetoj zemlji, koje imaju duboke korijene u povijesti, među najznačajnijim su stupovima arapskog kulturnog preporoda u Svetoj zemlji. Najstarija škola na Bliskom istoku je škola Svete zemlje u Betlehemu, osnovana 1598. godine. Kustodija Svete zemlje, koja upravlja ovim školama, predano to čini držeći korak s razvojem obrazovnih znanosti, održavajući vrlo visoke standarde kvalitete kako bi zadovoljila obrazovne potrebe i ostala pri vrhu u području pedagogije, unatoč rastućim izazovima obrazovanja. Imamo 18 škola u Svetoj zemlji, u Jordanu, Cipru i Argentini. Hvala Bogu, naše škole su među najboljima u regiji i sve su renovirane 2023. godine. Ove obnove uključuju potpunu obnovu škola u Nazaretu i Akri i njihove infrastrukture, otvaranje jedinstvenog kulturnog i sportskog centra u školi Svete zemlje Jeruzalemu, kao i novo izgrađeno kazalište u istoj školi. Popis je zaista dugačak. U našoj školi smo primjerice pokušali proširiti dio rezerviran za osnovne škole i uskoro ćemo otvoriti novi. U obnovu je uključena i Franjevačka škola za osobe s invaliditetom. U području Beit Hanina postoje dvije škole, jedna za osobe s oštećenim vidom, a nedavno smo otvorili novu podružnicu za učenike s oštećenim sluhom. Škole Svete zemlje zalažu se za zajedništvo, primajući uz kršćanske učenike i one muslimanske vjeroispovijesti u svoje razrede, dok glazbena škola Magnificat također uključuje židovske učenike i nastavnike. Ovo je širenje načela poštovanja i uklanjanje klica rasizma u raznolikom društvu. Te su škole poznate po visokim etičkim i obrazovnim standardima. Ministarstvo obrazovanja također prepoznaje standard naših škola i izvrsnost naših učenika i centara. Ovaj golemi projekt Kustodije Svete zemlje, koji upravlja, održava, proširuje i oprema čak 18 škola s više od 1300 zaposlenika, donosi golemu dobrobit mjesnoj zajednici te zahtijeva vrlo značajnu investiciju. Samo u Betlehemu troškovi naših dviju škola iznose otprilike $150,000 mjesečno. Proširenje škole košta milijune dolara i što više razmišljamo o proširenju, potrebno nam je više objekata i održavanja. Abdel Masih Fahim, glavni tajnik kršćanskih škola u Izraelu i direktor škole Al Ramla, smatra kako bi ministarstvo obrazovanja trebalo pokriti 75% troškova, dok bi roditelji trebali platiti preostalih 25% troškova obrazovanja, no stvarnost je drugačija.
Vidimo da je ministarstvo postupno smanjivalo to izdvajanje dok ono pokriva prema službenoj statistici samo 34% troškova. Tko brine za ostalo? Tko plaća troškove izgradnje zgrada? Tko plaća troškove školskih objekata i usluga? Ministarstvo ne pokriva te troškove, stoga nam je potrebna podrška. Ovo je samo mali dio golemih troškova koje kustodija Svete zemlje mora snositi kako bi vodila svoje škole, budući da trenutni ratni uvjeti iscrpljuju sva sredstva. Uprava Svete zemlje nalazi se u teškoj situaciji. Obustava turizma i odsutnost hodočasnika ima velik utjecaj na sve škole Svete zemlje, jer ovisimo o prisutnosti hodočasnika u našim samostanima i svetištima. Kustodija osigurava nastavak rada škola. Djelovati u okolnostima u kojima živimo nije nimalo lako. To je poruka koju želimo dati vlastima. Fra Abdel Masih Fahim izjavio je da bi vlada željela imati potpunu kontrolu nad školom Svete zemlje, kako bi imala punu potporu vlade, oduzimajući upravljanje školskom imovinom, lokalnim vlastima i s pravom postavljanja upravitelja i osoblja, što je nemoguće jer škole danas služe i za vjerske svrhe i službe. Nikada nećemo odustati od naših škola, unatoč krizi, jer obrazovanje je naš cilj i naš temelj. Potrebna nam je snažna vanjska pomoć kako bismo mogli nastaviti rasti i ovom prilikom svima zahvaljujemo. Prekrasna bazilika Agonije, poznata i kao crkva svih naroda, potiče nas da ponovno proživimo Isusovo iskustvo u toj teškoj noći odabira. Izbor je to poslušnosti, izbor odreknuća od svoje volje, predanje i prepuštanje u ruke Oca Nebeskog. Tako je fra Paolo Messina započeo svoju drugu korizmenu meditaciju u Getsemanskoj bazilici, razmatrajući o Isusovoj samoći u njegovoj molitvi Ocu. U tom trenutku Isus moli Oca da ga ne ostavi samog. Lijepo je jer se upravo u tom trenutku muke potpuno otkriva i potpuno otvara svoje srce čak i u najkrhkijem dijelu i ne boji se to pokazati pred drugima. Ne želi se sam suočiti s time, već traži blizinu svojih učenika, naročito one trojice učenika koji su bili uz njega upravo u trenucima u kojima su mogli vidjeti njegovu slavu i izbliza promatrati njegova čudesa. U središtu bazilike nalazi se kamen, spomen ovaj događaj, u kojem Isus shvaća, razumije i prema volji očevoj odlučuje ispiti čašu muke. Moramo ući u tu tišinu upravo zato da sami odlučimo koji ćemo izbor učiniti. Mislimo na mnoge žene koje moraju odlučiti nastaviti s trudnoćom. Dolazim iz zemlje koju muči mafija i mislim na mnoge poštene poduzetnike koji su prokazali mafiju. Ovo su teška vremena u našim životima i osjećamo se često samima. Ali upravo ako uđemo u tišinu i osjetimo glas srca, u toj samoći možemo čuti očev glas. Tada u trenutku naše najveće samoće otkrivamo da postoji Otac koji nas prati i podržava. Luka će to reći kroz lik ovog anđela koji je ovdje prikazan, anđela koji ide upravo da podrži Isusovu molitvu i samoću tog trenutka. Otac nam je blizu ako mu dopustimo da se približi. Euharistijsko slavlje i svečanu molitvu večernje predvodio je fra Alberto Pari, tajnik kustodije Svete zemlje uz koncelebraciju braće kustodije i svečenika prisutnih u Svetoj zemlji. Ovdje gdje je Isus trpio samoću i napuštenost, ovdje gdje je u slobodi i iz ljubavi dočekao i prigrlio volju svoga Oca, molimo i mi Boga za milost da nasljedujemo njegov primjer kako bismo se mogli suočiti s kušnjama života jasnim kršćanskim svjedočanstvom. Allora, questo inno è molto bello perché è diviso in tre parti. C'è una prima parte di saluto alla croce. Ovaj himan je jako lijep i podijeljen je u tri dijela. U prvom nalazimo pozdrav križu, u posljednjem doksologiju, dok u središnjem dijelu od četiri strofe Venancie Fortunat govori kako se Kristova žrtva ostvaruje njegovim utilovljenjem i njegovom smrću na križu.
Venanzio Fortunato definisce Gesù Agnus in cruce levatur, agnello levato, appeso alla croce che lava i nostri peccati. Questa immagine è molto forte. Venanzio Fortunato definire Isusa Agnus in crucis levatur, jaganjac uzdignut, visi na križu koji pere naše grijehe. Ova je slika veoma snažna jer se Venancije želi referirati na janje židovske pashe, čija je krv spasila narod od faraonova progona. Ali to također znači da je ovo janje postalo Krist, a to je žrtvovano janje za koje je Ivan Krstitelj rekao: evo jaganjca Božjeg koji odnosi grijehe svijeta. Ova referenca na janje uzdignuto na križ također je referenca na Apokalipsu, gdje je opisano janje koje ima prerezan grkljan, a ipak stoji uspravno. On je pobjednik. Ovom slikom Venancije govori da je Kristova žrtva na križu donijela spasenje i da je žrtva pobjede za cijelo čovječanstvo. C'è uno studioso spagnolo che ha detto che ben 120 inni cominciano con il primo verso. Postoji jedan španjolski učenjak koji je rekao da 120 himana počinje prvim stihom Venancija, Pange lingua gloriosa. Najpoznatiji od svih je himan Svetog Tome Akvinskog, Pange lingua gloriosi corporis mysterium. To je u čast velikom Venanciju Fortunatu. To je lijep himan, pun ideja, promišljenja, ali i lak za razumijevanje, jer to je vrijednost Venancijevih himana. Profinjeni su, vrlo lijep latinski, vrlo točna metrika, jednostavni za razumjeti, zapamtiti, naučiti na pamet. Sono raffinati, un latino molto bello, una metrica molto curata, ma sono semplici da capire, da ricordare, da imparare a memoria. Otac Carlo Giuseppe govori o ljepoti procesije jer je istinita i vidi mudrost, ljubav i odanost kojom su se braće Franjevci brinula o njoj kroz stoljeća. I on je poput hodočasnika mogao uživati u itinerariju, moleći s braćom, te je podijelio s nama jedan od dijelova koji ga se najviše dojmio. Quando arriviamo sul Calvario ci inginocchiamo e viene cantato l'inno di Venanzio. Kad dođemo na Kalvariju kleknemo i pjeva se Venancijev himan u kojem se kaže Terra Pontus Astra Mundus, što u prijevodu znači zemlja, nebo, more, cijeli svijet su spašeni na križu. Kad kleknete u tom trenutku istišate glas, cijeli svemir kleči s vama da zahvali Kristu koji je svojim križem svijet otkupio. Drugi značajan detalj svakako je kada svećenik ulazi u edikulu uskrsnuća, a zatim izlazi kličući: nije ovdje, uskrsnuo je. Onoga za kojega smo klečali, onoga kojemu smo se klanjali na Kalvariji, nalazimo ga dolje, u navještenju svećenika koji predstavlja anđela kada kaže: Gospodin nije ovdje. On je uskrsnuo, on je živ i pobjednik je. Lo ritroviamo di sotto nell'annuncio del sacerdote che rappresenta l'angelo e che dice: il Signore non è qui, è risorto, è vivo, è vittorioso. Bazilika Svetoga groba jedno je od najposjećenijih svetih mjesta na svijetu. U ovom teškom razdoblju zbog rata broj hodočasnika se drastično smanjio. Unatoč tome, pripremamo se doživjeti ove jedinstvene trenutke u bazilici. In questo momento, a causa dei problemi politici, i pellegrini sono pochi. U ovom trenutku zbog političkih problema hodočasnika je malo, ali braća su kroz povijest već imala iskustvo da se nađu sami, jer je skupina koje stižu u Jeruzalem mogla biti i manje. Tako smo navikli slaviti i bez vjernika. Mi smo tu da ih dočekamo, ali ako njih nema, mi uvijek molimo i nosimo sa sobom cijelu katoličku crkvu i svu patnju čovječanstva. Pozivamo hodočasnike, kada su prisutni, da istinski slijede ovu procesiju i hodaju stopama onih koji su ranije prolazili njome. Quello che ho ritrovato nei pellegrini antichi quando partecipavano alla processione, piangevano, si inginocchiavano, toccavano. Što sam sve pronašao kod drevnih hodočasnika kad su sudjelovali u procesiji? Plakali su, klečali i snažno molili. Suze su dobrodošle jer nam pomažu razumjeti Kristovu bol i sudjelovati u radosti uskrsnuća. Klečanje, odnosno pokazivanje i stavom tijela naše pobožnosti, naše ljubavi prema raspetom i uskrslom Kristu i na kraju dodirivanje. Ovdje ga možete dodirnuti.
Kamenje ovih mjesta odiše duhovnošću, odiše istinom i ljepotom. Stoga, dodirnuti znači doživjeti da naša autentična i konkretna vjera nije apstraktna. Dotakni me, rekao je Isus apostolima na danu skrsnuća i danas to govori hodočasnicima. Dodirnite, jesam, živ sam, uskrsnuo sam. Sono io, sono vivo, sono risorto.